Pa što se tiče te vizije, vodili ste dominantne ekipe u obliku tog Dinama u mlađim kategorijama, ekipe sa dna ljestvice, kao što je, na primjer, sada ova Istra. I zanima me, gdje je ta granica između vlastite vizije i onoga što većina trenera žele igrati tamo, igrati ko, ne znam, Manchester City, karikiram, i nekakve pragmatičnosti što ekipa može na terenu pokazati. Dobro, nije tanka granica, ali postoji granica i treba se, u principu mislim da je poanta da se trebaš adaptirati na svaku situaciju u kojoj se nađeš. Meni kao treneru koji sam većinom vodio i radio u klubovima gdje se boriš za vrh i gdje posjeduješ neku određenu kvalitetu i gdje se više trenerski baviš time, više se dominantno baviš fazom napada i to time kako ćeš probijati i razbijati neke protivničke defanzivne blokove. Dođeš u jednu situaciju i to je meni recimo najvrijednije iskustvo trenutno isti, što sam došao trenutno u situaciju gdje vodim ekipu koja se bori za ostanak u ligi i gdje ne možeš do kraja nametnuti isključivo samo tu svoju ideju igre, gdje se moraš puno više posvetiti fazi obrane, gdje se moraš u svakoj utakmici u jednom dijelu i prilagoditi protivniku ili u većem dijelu prilagoditi protivniku kada igraš protiv jačih ekipa, a onda unutar svega toga opet zadržati neku svoju ideju igre. I to je ono baš jako zahtjevno, ali je s tim više i fenomenalno iskustvo. Pa dođete li onda u nekakvu situaciju gdje pokušavate nekakav novi element igre usaditi u ekipu i onda to iz tjedna u tjedan se pokaže da ekipa ne može prihvatiti, pa onda odustanete od toga, ili je to više da upoznate tijekom cijelog tog vođenja ekipe njihove mogućnosti, pa već možete ocijeniti šta mogu, šta ne mogu prihvatiti? Mislim da nema crnog i bijelog. Nema odustajanja. Ovo što ste rekli, da definitivno se prati kako ekipa neke stvari usvaja ili ne usvaja, što onda posljedično daje ili ne daje rezultat na terenu i je li to možda način koji je najbolji u tom trenutku i može izvući najviše iz te ekipe. I onda se u tome svemu svakodnevno i tražite i jako puno analiziraš i razmišljaš o tome što si napravio, kako si napravio, šta si mogao napraviti da bude bolje. I to ova situacija zahtjeva upravo to da procijeniš što zaista možeš i kako možeš i da pokušaš onda iz te ekipe izvući maksimum koju ona ima u tom trenutku, ali ne odustati od toga da pokušaš i momčad i svakog pojedinca unaprijediti, jer ćeš nešto što možda nisi mogao prije 3 mjeseca moći za 6 mjeseci raditi i onda to sve dobiva neki drugačiji smisao, a samim tim se i drugačije održava na rezultatu.